Dobar vam dan. Vrijeme je za Vijesti Plus običnog radija. Dragi slušatelji, dobar vam dan. Intera Tehnološki park Mostar, svjestan značaja korištenja ovog softvera, organizira treći ciklus obuke Excel alat za razvoj vašeg poslovanja. A nešto više o ovoj obuci reći će nam gospođica Ana Bogdanović iz Intera Tehnološkog parka. Gospođica Bogdanović, prije svega dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan vama i vašim slušateljima. Evo, svjesni smo da je Microsoft Excel softver bez kojeg većina poslovnih ljudi ne može zamisliti svoj radni dan, pa kažite nam što sve nudi ovaj softver osim nekih jednostavnih funkcija za koje većina nas već zna. Upravo kao što ste rekli, bez Excela uistinu ne možemo zamisliti naš radni dan, jer on zapravo omogućava širok spektar funkcija, uključujući analiziranje i upravljanje podacima koji se nakon toga mogu lako sortirati, filtrirati ili izdvajati u neke efikasne izvještaje. On u sebi ima uistinu niz funkcija za matematičke, statističke i financijske analize i pravilnim korištenjem ovog alata olakšavaju se donošenje odluka na osnovu točnih i preciznih podataka svima u poduzeću. A kakva znanja će steći oni koji završe ovu obuku koju smo spomenuli u najavi? Tijekom 4 tjedna i ukupno 24 sata obuke polaznici će kroz praktičan rad zapravo primjenjivati oblikovanje i koristiti funkcije i različite formule, izrađivati grafikone, praviti analize, vrednovati i nadzirati podatke, poboljšavati produktivnost, zapravo učiti sve ono što njima treba u svakodnevnom radnom mjestu. Kažite nam tko se sve može prijaviti i na koji način? Prijaviti se mogu svi oni koji žele unaprijediti svoje poznavanje i korištenje ovog alata kako bi postali produktivniji i efikasniji u svom svakodnevnom poslu. Za sve detalje u vezi prijave mogu nam se obratiti na prijave@intera.ba, naš mail, a i na našoj web stranici mogu pročitati te detalje. A predstavite nam još ukratko za kraj neke planove u Intera Tehnološkom parku. Pripremate li neke slične aktivnosti i obuke u nadolazećem razdoblju? Naravno, već s početkom rujna, dakle već par dana, traju pripreme za nove cikluse već postojećih obuka za CNC tehnologije i 3D modeliranje. U pripremi je novi ciklus i Akademije digitalnog marketinga, radimo na nekim novim obukama. S druge strane, tu i niz obuka iz svijeta informacijskih tehnologija koje ćemo raditi u okviru različitih projekata, vezani su također iz naš kod Hub Mostar, tako da uistinu jedna zanimljiva jesen nas očekuje. Evo, gospođice Bogdanović, vama hvala što ste se odazvali našem pozivu. Hvala vama. Gošća naših današnjih Vijesti Plus bila je gospođica Ana Bogdanović, a rekla nam je nešto više o trećem ciklusu obuke Excel alat za razvoj vašeg poslovanja koji organizira Intera Tehnološki park Mostar. U nastavku vas očekuju kratke reklame, a potom opet uživanje u najboljoj domaćoj glazbi.